Pozdrav svima, dobrodošli u moju kuhinju. Danas pravimo jedan dvobojni kruh, divan je. On ide sa malo kakara radi boje u drugu polovinu tijesta, to ću vam pokazati. A inače stavim u svaki kruh kad pravim stavim malo helde, pošto ja imam svoju domaću heldu, pa ću tako i u ovaj, samo jednu kašku. Za kruh će nam biti potrebno so, malo ulja, šećer, svježi kvasac, kakao, mlaka voda, brašno i ja ću staviti, kao što sam rekla, heldino brašno. Ovdje imam isto sjemenke miješane, ima lan, susan, čurokot, sjemenke suncokreta. Pa da krenemo. Prvo što ću raditi, to je da ću ovaj svježi kvasac, unutra je 40 grama, a ja ću staviti 20 grama pošto pravi manji kruh. Ja ću vama u opisu videa opet napisati sve sastojke koliko mi je otišlo čega. Znači 20 grama, pola ovog svježeg. Dodat ću šećer i mlaku vodu. Malo mlake vode. To ću promiješati i pustiti samo malo, ne treba baš da, ja nikad ne ostavim da nadolazi ovaj kvasac, samo da se istopi i to je to. U jednu ovu zdjelu sam stavila 350 do 400 grama brašna, na kraju ću reći koliko. Posolit ću brašno i malo ću ovo promiješati. Sada ću dodati ovaj kvasac i vodu i malo ću zamjesiti. Dodajem još mlake vode tako da zamjesimo normalno tijesto kao za bijeli kruh kad pravimo. Sad, dok još nisam skroz umjesila ovako, ovo ću popoloviti tijesto. Znači pola će mi biti u jednoj zdjeli, pola u drugoj. U ovu drugu polovinu sada dodajem jednu kašku heldinog brašna. I dodat ću kakao. To sam prije odvojila nego što sam skroz zamijesila da mi je lakše ovako ovu kakao u brašno da se uzme. Sad ćemo dobro zamijesti tijesto, da ne bude ni previše tvrdo, ni previše mekano. Ako osjetite da vam se lijepi pod rukom, pošto ovdje kod mene ima helde, pa se helda lijepi, slobodno dodajte malo još brašna. Kad smo zamijesili tijesto, sad ću u zdjele u jednu i drugu staviti malkice ulja. Malo ću rukama ovako i stavit ću gore. Tako isto i drugu. Vidite tu tijesto kako treba biti. Malo ulja. Sad ću pokriti prozirnom folijom i ostavit ću da nadolazi 40 minuta. Tijesto je nadošlo, sad kad je ovako nadošlo, sad ćemo oba uzeti još malo premijesti na brašno i onda ćemo oba razviti u obliku kocke.
E sad kad smo ovako razvaljali, stavljamo jedno na drugo. I još ćemo malo ovako oklagio. Sad ćemo, da ne bi bio kruh sa strana, ona ovako tanak tamo, sad ćemo malo ovako zavrnuti. 1 cent, pola centa, zavisi koliki je kruh. I onda ćemo ga ovako lijepo urovati. Sad kad ovako to uradimo, onda kruh bude cijeli jednak. Stavila sam u kalup, sad ću odozgo namazati bjelancetom. Vi ne morate, kora bude, ne bude tvrda, bude hrskava fina. Baš bude ukusna kad se namaže bjelancetom. Posut ćemo sjemenkama. I ostavit ću jedno 10 minuta da se udvostruči opet kruh. Vreme sam uključila na 200 stepeni. Reći ću vam koliko sam pekla, pa jedno 30 minuta kad je ovako mali kruhić. Sad ću malo utisnuti ovako. I on sad kad malo nadođe ovdje u kalup, ja ću uzeti malo nož pa ću ga samo malo razrezati da ne bi pukao. E sad kad je nadošao, kad se udvostručio još jednom, ja ću ovako nože malo rasjeći i stavit ću da se peče na 200 stepeni 30 do 40 minuta. Evo, dragi moji, naš današnji recept je gotov. Kruh se fino ispekao ili hljeb, kako ko hoće. Stvarno mekan je kao spužva, divan, izgleda dekorativno kad se stavi kad se servira na tanjur za goste neke. Ovaj kakao kad se jede, ne bojte se ništa, ne osjeti se uopće. Osjeti se kao normalan kruh da jedete. Eto tako, i još da napomenem, ako budete pravili veći kruh, onda stavite da se peče u tepsiji na pek papiru, da ne bi on iscurio iz kalupa. Toliko za danas. Ako vam se svidio moj današnji recept, vi mu dajte like i prijavite se na kanal. Puno pozdrava, do sljedećeg videa.